Prevezano uz ovu temu, sutra je glasovanje o izvješću o radu DORH-a. Pretpostavljam da ste gledali jučer intervju Josipa Rimca, ne ponovila da je razgovarala sa aktualnom glavnom državnom odvjetnicom Zlatom Hrvoj Šipek upravo o vjetroelektranama i DORH-u su to ubrzo ponovno demantirali. Kome vjerovati u ovoj sada situaciji i kako ćete se sutra postaviti na glasovanje? Pa nismo još imali sastanak kluba, predsjednik nam je malo bolestan pa ga čekamo da nam dođe do Zagreba, ali činjenica je da Zlata Hrvoj Šipek, glavna državna odvjetnica, se u cijeloj priči malo pogubila, najblaže rečeno. Ne treba zanemariti da u njezinom mandatu je prvi puta uhićen ministar koji je na dužnosti, bivši ministar Horvat, i neke akcije su napravljene koje su za pozdraviti, ali kada je u pitanju njezina komunikacija, ne samo prema javnosti, nego i ovdje u Saboru, kada odgovara na pitanja saborskih zastupnika, stječe se dojam da nije previše dorasla funkciji koju obnaša i možda bi bilo najpametnije da se sama povuče. To je moje mišljenje osobno, a kažem, kao klub ćemo sjesti pa se dogovoriti. Pretpostavljam da ćemo biti protiv, ali neću ništa prejudicirati.